Pa evo me na putu iz Korčule prema Zagrebu i tako posljednjih 20 godina. Bio je to veliki izazov napustiti svoj otok, doći u Zagreb i raditi u ministarstvu zahtjevan posao, no ove posljednje godine kada su sa mnom cijela moja obitelj i moji unučići i kada na kraju dana skakuću po meni, to je evo nešto posebno što mi daje dodatnu snagu. I ako mogu ovom prigodom pozdraviti svoje unučiće i Luku i Franku i Juliju i Ninu, Bog, to mi je posebno zadovoljstvo. Pa poseban izazov mi je bio potpisati u Sarajevu sa bosanskom stranom osnovne elemente Pelješkog mosta, povezati naše otoke boljom prometnom povezanošću, pa je ovaj trajekt koji je za mene sagrađen upravo u tom mom mandatu. A ono što mi je, čini mi se, kruna možda moje karijere, to je da sam preuzeo odgovornost za obnovu potresom stradalog područja i grada Zagreba i Sisačko-moslavačke županije i mislim da taj posao dobro sada odrađujemo. Pa ja mislim da mi je i obveza na određen način i veliki izazov je stambenom strategiju koju smo pripremili omogućiti našim mladim sugrađanima priuštivo stanovanje i riješiti njihov krov nad glavom. I druga stvar, zbog čega sam možda i najvećim dijelom uključen bio u politiku, to je da konačno Dubrovnik i krajnji jug Hrvatske spojimo u mrežu autocesta i ja vjerujem da ćemo to brzo i realizirati.